A, pokraj mene sjedi Ante, a, product manager Klipule. A, a pod kojim je brand Wisdom. Pa za početak, možete nam ukratko predstaviti Wisdomu. Wisdom? Wisdom gazebo je proizvod nastao otprilike prije tri godine. Dugo se zamišljao, ali je bio u ladicama. Nije se imalo vremena za njega. I onda je udarila korona kriza. Kada smo imali malo više vremena, kao i mnogi u ovim povezanim industrijama. I zapravo smo tada odlučili provesti u dijelo i napraviti fizički vizdom. Neko vrijeme smo testirali i vrlo brzo smo došli do proizvoda s kojim smo zadovoljni, koji je kompaktan u dimenzijama, koji odgovara različitim namjenama. I evo, zadnje tri godine uspješno Uh, prodajemo različitim branšama uh, taj naš jedinstveni proizvod. A, dakle, to nije samo proizvod za fotele, nego je, mogu ga kupiti ljudi u maloprodaji, svakoga može doma. Tako je. Mi smo u početku imali u naš, našim glavama da će to biti proizvod koji će mahom se prodavati uh, privatnim kupcima, da će biti dostupan u maloprodaji, no iskustvo nam je pokazalo da zapravo dobar dio naših kupaca čine neki poslovni kupci, što restorani, hotelski lanci, kampovi i različite, uh, poslovne, različite poslovne osobe, jel? Neki brendovi koji, uh, koji trebaju gazebo za pop-up event, primjerice, neki pivarski brendovi i tome slično, jel? Tako da možemo reći da je primjena vrlo široka, jel? A u kom se proizvodu radi? Uh, dakle to je Bizdom gazebo. To je jedna mala sjenica koja je promjera 3,5 metra, 7,3 kvadrata. Unutra bez problema stane 6 do 8 ljudi i može se koristiti za različite setupove. Unutra se može postaviti jedan okrugli stol ili može biti jedna kutna garnitura, čak krevet ili hemok. Taj konstrukcijski dio, a, to je od drveta? Tako je. Radimo najviše u drvetu Ariš i Joha. Pokazali su nam se kao optimalno rješenje za naše potrebe. A, imamo različite boje. Radimo čak i opciju pod, nekakva dodatna drvena sjenila i kao što sam rekao, garnituru koja je dosta zanimljiva i specifična. A, dosta zanimljivo. A, možete nam još reći koja je neka posebnost vašeg brenda? Posebnost Bizdom gazeba je zapravo što jako dobro spaja funkcionalnost i estetiku. On što se tiče estetike slijedi principe izrade geodezijske kupole. Dakle, to su uh, gredice od kojih se sastavlja jednake duljine. One su vrlo čvrste, a imaju jedan specifičan izgled koji rijetko da ćete negdje vidjeti, jel? Uh, što se tiče funkcionalnosti, uh, Bizdom jako dobro služi onome čemu, čemu, treba primarno služiti, a to je zaštita od sunca. Jel? Sa bočnim e, trokutastim sjenilima zatvara se površina gazeba i tako da kada prođe ono razdoblje kada je sunce najviše oko podne i počne padat, taj proizvod ne gubi svoju funkcionalnost, već vas i dalje brani od sunca. Jel? Znači možete uživati cijelo popularno. tako, je, tako je. A možemo ga kupiti u Hrvatskoj? Tako je. Možete ga kupiti direktno od nas i putem narudžbe i mi vam se posvetimo, zapravo vidimo koje su vaše potrebe. Te vam nađemo neko rješenje koje je najbolje za vas. Konkretno izvozili smo ga i u Njemačku i u Dansku. Imamo i u Austriji i u Bosni i Hercegovini, tako da uh, lagano širimo nekakvi raspon naših tržišta, ali što nam je zapravo jedan od ciljeva. Eto, nam se da ćete uspjeti u svom cilju. Hvala lijepo. Hvala vam puno. Hvala.